znači neženja ili slobodan momak i od persijske riječi bikar što znači besposlan. Sastavljeno je od 2 deseteraca kojima se zadnje riječi rimaju. Izvodi ga pjevački sastav uz pučke instrumente, danas tamburice, a prije gajde. Kakve cure tu u Španskom žive, Kakve cure tu u Španskom žive, lijepe, bistre, svi se uvijek dive. lijepe, bistre, svi se uvijek dive. 1, 2, Osasa, naša škola puna je bećara. naša škola puna je bećara. Ej, da vidiš kakvu povijest stvara. Ej, da vidiš kakvu povijest stvara. 1, 2, Osasa, Bećarac je vedar veseo pučki narodni napjev koji se izvodi u svatovima i drugim veselim prigodama. Potječe iz Slavonije, Baranje, Srijema i Bačke. 2011. godine UNESCO je Bećarac proglasio nematerijalnom kulturnom baštinom čovječanstva. ove strofe čuće sad i profe. ove strofe čuće sad i profe. Sad kad znaju neka zapjevaju. Sad kad znaju neka zapjevaju. 1, 2, Osasa, ova pjesma proći će ravnicom. ova pjesma proći će ravnicom. Kao note zlatnom tamburicom. Kao note zlatnom tamburicom. 1, 2, Osasa, Cilj bećarca nije nikoga povrijediti. On je šaljiv, provokativan i to je njemu pomoglo da ostane sve do danas očuvan. U početku se koriste pristojni stihovi, a onda dolazi do takozvanih skupih bećaraca. A zašto je bećarac ušao u tradiciju? Šta? A zašto je ušao u tradiciju? Joj, pa ne ispitajte od mene, pitaj ono Muzeju u Pleternici. rado bismo u goste vam došli. rado bismo u goste